Za Hrvatsku, kolega Željko Glasnović. Poštovani kolege, Izvolite. postoji li cenzura u nezavisnoj slobodnoj Hrvatskoj državi? Kako je to pitanje? Vrši li medvjed veliku nuždu u šumi? Retoričko pitanje. Evo, šta se događa sa srednjoj školi, u srednjim školama, novi silabus, kurikulum, crno i bijelo, matematika, biologija, šta je sa književnosti, društvenim znanostima, šta to znači slobodni izbor? Mislim, ja sam čitao malo ove izbore neke, za srednju pučku školu dosta je dobar izbor, moram pohvaliti, ali šta to znači slobodni izbor? Hoćemo učiti nešto o Matašu, o Lopašiću, o Kiplingu, tamo recimo i drugim, da imamo veću sliku, da ti mladi ljudi imaju veću sliku, jer mi još živimo izolirano društvo, to je tako, a najviše smo sami između sebe izolirani. Šta će biti ako nam zagovornici novog jugoslavenstva biraju te naslove u književnosti, društvenim znanostima? Imat ćemo naravno što smo imali zadnjih 55 godina pranje mozga i jednu oku povijest. Kako se troši novac poreznih obaveznika? Ko zna išta o hrvatskoj dijaspori? Vani imate, svi centri imaju franjevački ogromnu dokumentaciju koja još nije složena. Još nemamo puno knjiga o dijaspori vani, tamo, to je jedinstveno hrvatskog bića, tamo je vani kolektivna memorija, na primjer Chicago, franjevačkom samostanu, to ne zanima puno ljudi. Koga financira Ministarstvo kulture? Razne Jergoviće, Frljiće, Tomiće, kako to da ne vidimo, recimo gospodina Tomislava Sunića na HRT-u, njegove knjige, imate tu fragmente i metapolitike, čovjek govori 4 jezika, nije Krkan koji je došao ovdje tamo sa juga u opankama i koji nije odgajao peliće u klaviru tu 45. godine. Imate na primjer evo, Blanku Matković, osoba koja je mlada žena koja je slijepila od istraživanja, ona piše znanstvene radove. Imate Dukopoljski žrtvoslov, sad piše knjigu o zločinama Jugoslavenske armije i komunističke represije u Lici. To nikog ne zanima. Ne zanima to puno ljudi. Šta možemo naći dole? Dole u saborskoj književnici. Je li ko bio dole u saborskoj književnici? U knjižari dole? Ne znam. Da su bili dole, znali bi ovi lažni seljaci koji nema danas ovdje, da je jedina zemlja koja je provodila represiju protiv seljaka u hladno ratovskoj Europi 50. godina u komunističkom sustavu je bila ta njihova divna voljena Jugoslavija, jer su seljake su streljali tamo u Slunju, o tome se šuti. Slali su tenkove na seljake, a ko danas predstavlja seljake? Moj djed se vrti u grobu, koji je bio član HRSS. Ovo je samo optička varka, ogledala i dimne zavise. Je to u silibusu, kurikulu, životinjska farma, nema životinjske farme, koja je alegorija Orwella na sve što se događalo i događa se danas. Danas imate da su neke svinje malo više ravnopravnije od drugih. Šta imamo tu? I non stop se tuče Hrvatskoj po glavi. Šta je sa arhivama i Beograda? Nema ni jedna dole arhiva iz Beograda, nema ni jedna arhiva iz Sabora, iz SOE, je to ispaljeno. Cijeli što sam prije rekao 15 puta ovdje, a treba ponavljati, cijela arhiva SKH, mikrofilm je otišla u Beograd. I tu su imena ljudi koji su surađivali sa tim režimom jednopartijskim, a sad su veliki humanisti i kozmopoliti. Ubrzo ćemo imati, kako stvari idu, imat ćemo gospodina Pilsala za ministra kulture i ubrzo će nama biti dnevne novine ove novosti, kako stvari idu. Ali ja mislim da je gospodin Pupovac nešto jučer govorio, malo se uzrojio ovdje. Ja bih rekao da nema u Hrvatskoj nema 8 manjina ovdje, pa takvog sustava nema nigdje na svijetu. Bio sam u Kanadi, u Americi, vi ste u Kanadi državljani Kanade. Vi ste u Americi državljani SAD-a. Ako sjedite u Kongresu, u Senatu, u Kanadi, vi ste državljani te države, poštujete zakone te države, povijest te države i tako dalje. Mi nemamo 8 manjina ovdje u Saboru Hrvatskom, nego 20. Imamo ovdje, držim u ruci, koju je napisao jedan gospodin koji je radio za Tanjug, sve zna. I ta se knjiga zove Stotine notornih hrvatskih Jugoslavena. Di su? Pa tu su, kod nas. Sjede u Saboru, u politici, u kulturi i nama sole mozak. Evo. Gdje se vraćamo? Vraćamo se natrag u novo jugoslavenstvo i niko nije čuo o Blanko Matković, gospodinu Suniću,
nego znamo za Olivera Frljića, Tomića i različite Jerge.